Rejuel Ulema Husen F. Kavazović darovao 8. dijete porodice Gerin. Avaz, vijesti bih. 15. jul, 20.39. Rejuel Ulema Islamske zajednice iz u Bosni i Hercegovini Husen F. Kavazović darovao je 8. dijete porodice Gerin iz Toca. Voditelj odjela za brak i porodicu u upravi za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Safija Malkić posjetila je porodicu Gerin Adnana i Merime, te im uručila poklon Rejuel Uleme Husen F. Kavazovića povodom rođenja kćerke Iman. Malkić je ovom prilikom kazala kako je poklon Rejuel Uleme vid podrške, stimulacije i priznanja porodicama koje imaju veći broj djece. Ovo je priča koju želimo podijeliti s našim mladim bračnim parovima, želimo iz Toca poslati poruku da je moguće živjeti sreću. Priča o porodici je uvijek lijepa priča, a priča porodice Gerin koju smo danas imali priliku svjedočiti je zaista za pohvaliti, istakla je doktor Malkić. Ona je naglasila da je jedan od glavnih zadataka odjela za brak i porodicu promocija i afirmacija bračnih i porodičnih vrijednosti. Zainteresirani smo za unapređenje bračne i porodične zajednice, te radimo na promociji nataliteta kao posebnog vida podrške porodicama koje imaju petero, šestero ili više djece, kazala je doktor Malkić. Dodala je da je ova posjeta Hercegovini posebna, s obzirom na to da već nekoliko godina nije bilo povoda za darivanje na ovom području, te da je ovom posjetom upotpunjen planirani ciklus posjeta porodicama koji je započeo u mjesecu Ramazanu. Mersadef Šabanović, glavni imam Međlisa Islamske zajednice, Emize, Stolac izrazio je zahvalnost Rejuel Ulemi i upravi za vjerske poslove Rijaseta iz Ubih na ovom vidu podrške i promocije nataliteta. Šabanović je, govoreći o porodici Gerin, istakao da je riječ o porodici za primjer, čiji su članovi aktivni u džematu, djeca redovna u mektebu i kursu Kurana. Porodica Gerin ne samo da je jedinstvena po broju djece, već i po drugim brojim pozitivnim odlikama. Između ostalog, djeca su privržena vjeri, redovna u mektebu, uče hifze, dvije kćerke pohađaju Karađozbegovu medresu u Mostaru, a njihova majka Merima veoma je aktivna u džematu, naglasio je glavni imam. Posjeti su prisustvovale i koordinatorica odjela za brak i porodicu muftistva mostarskog profesora Leila Mezit i koordinatorica odjela za brak i porodicu Međlisa Islamske zajednice Stolac Alma Mujakić. Leila Mezit, koordinatorica odjela za brak i porodicu muftistva mostarskog, istakla je kako je velika čast i ponos ovim povodom obići porodicu. Ovo je jedna zanimljiva i pozitivna priča koja, nadam se, daje inspiraciju i drugim porodicama, jer ne samo da je riječ o porodici s brojnim potomstvom, već o vrijednoj, radnoj i primjernoj porodici, kazala je Mezit. Alma Mujakić, koordinatorica odjela za brak i porodicu Emize Stolac, kazala je kako je porodica Gerin aktivni član Islamske zajednice, a ovom prilikom posebno je istakla aktivnost Merime, majke osmero djece. Merima je jedna od najredovnijih članica u svim aktivnostima koje organizira odjela za brak i porodicu Emize Stolac i veoma često je inspiracija drugim ženama. Žene se zapitaju kako se s osmero djece može stići na halke Kurana, druženja i druge aktivnosti koje realiziramo, te im Merima bude izuzetan primjer i motivacija, naglasila je ovom prilikom. Adnan Gerin vratio se u Stolac prije 22 godine. Sa suprugom Merimom ima osmero djece. Pored privatnog biznisa, te bavljenja poljoprivredom, ističe kako je porodica Gerin nadaleko poznata po proizvodnji meda, te kako su porodično svi uključeni u poslove, svi privređuju i međusobno se pomažu. Ova posjeta i poklon Rejuel Uleme Kavazovića povodom rođenja njihovog osmog djeteta porodicu Gerin je posebno obradovala i za njih predstavlja veliku čast, kako su kazali. Poklon Rejuel Uleme Husen F. Kavazovića dodjeljuje se porodicama koje su dobile peto dijete, šesto ili više, a žive na području entiteta RS, odnosno šesto dijete, sedmo ili više, a žive na području entiteta FBH. Riječ je o podršci porodici i promociji nataliteta, a ova aktivnost odjela za brak i porodicu finansira se iz fonda Betulmal. EU se ugušila Orbano sankcijama Rusiji.
prvo sam mislio da smo si ispalili metak u noge, ali Europa je dobila metak u pluća. Jutarnji vijesti svijet. 15. jul 2036. Europska unija pogriješila je kada je uvela sankcije protiv Rusije zbog rata u Ukrajini, rekao je u petak mađarski premijer Viktor Orban, pozivajući čelnike EU-a da izmijene svoju politiku na tom polju. Na početku sam mislio da smo jednostavno ispalili metak sebi u noge, ali europska ekonomija dobila je metak u pluća i ugušila se, kazao je Orban u govoru na nacionalnom radiju. Brisel mora priznati da je to bila greška, da, sankcije, nisu postigle svoj cilj i da su čak imale i suprotni učinak, dodao je. Orban se žestoko protivio embargu na uvoz ruske nafte početkom lipnja, koja je bila dio 6. paketa sankcija EU-a protiv Rusije. Brisel je mislio da će politika sankcija kazniti Rusiju, ali mi smo kažnjeni još jače, rekao je šef mađarske vlade. Ukrajina je kritizirala Orbanov stav, naglašavajući da su sankcije proglašene kao odgovor na rusku agresiju. Glasnogovornik ukrajinskog ministarstva vanjskih poslova Oleg Nikolenko rekao je da ne ubijaju europsku ekonomiju sankcije već hibridni rat koji vodi Rusija. Mađarska, koja se poslanja na uvoz za 65% ukupnih potreba za naftom i 80% za plinom, objavila je u srijedu izvanredno stanje zbog energetske krize. Moramo plaćati višu cijenu jer inače sustav više nije održiv, istaknuo je Orban na radiju. Ruski Gazprom objavio je u srijedu da ne može garantirati dobro funkcioniranje plinovoda Sjeverni tok, koji doprema Europi plin i koji je zaustavljen, pozivajući se na činjenicu da je nemoguće potvrditi da će dobiti natrag njemačku turbinu koja je bila na popravku u Kanadi. Prelistavanje štampe za subotu 16. jul 2022 godine. 24.7. Društvo Vesti. 15. jul 2028. Naslovne strane dnevnih novina u Srbiji. Dnevne novine u Srbiji za subotu 16. jul 2022 godine na naslovnim stranama najavljuju brojne aktuelne društveno-političke teme i donose ekskluzivne priče. Prince Srin, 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 Prince Srin. Video Biden i saudijski princ nisu se rukovali, pozdravili se, šakom o šaku. Indeks, vijesti. 15. jul, 2027. Američki predsjednik Joe Biden pozdravio je saudijskog prestolonasljednika Mohameda bin Salmana, šakom o šaku, objavila je saudijska državna televizija, tijekom Bidenova putovanja u Saudijsku Arabiju gdje mediji pomno prate govor tijela i retoriku, dok Washington nastoji ponovno oživjeti odnose. Bijela kuća naporno je radila na sastanku između Bidena i prestolonasljednika, poznato kao MBS, kojeg je Biden kritizirao zbog njegove uloge u ubojstvu novinara Washington Posta i političkog protivnika Jamala Khashoggija. Na kraju će upravo pozdrav šakom o šaku ispred Kraljevske palače u Jeddi vjerojatno biti glavna slika posjeta američkog predsjednika. Bijela kuća je rekla da će Biden nastojati smanjiti izravne kontakte poput rukovanja, tijekom svojeg posjeta Izraelu i Saudijskoj Arabiji ovog tjedna zbog rizika od COVID-19. Unatoč tome, Biden je viđen kako se više puta rukuje tijekom izraelskog dijela svoje bliskoistočne turneje. Očekuje se da će tijekom posjeta Saudijskoj Arabiji Biden razgovarati o ljudskim pravima, jednom od nekoliko pitanja zbog kojih su se zategnuli odnosi nakon što su američke obavještajne službe zaključile da je prestolonasljednik izravno odobrio ubojstvo kolumnista Washington Posta Jamala Khashoggija 2018. Prestolonasljednik niječe da ima bilo kakvu ulogu u ubojstvu. Nakon dolaska u saudijski lučki grad Džedu Bidena je dočekao princ Halid Al-Faisal, guverner pokrajine Meke, a ne prestolonasljednik, de facto vladar u kraljevini ili kralj. Kada je bivši američki predsjednik Donald Trump, koji je imao bliske veze s MBS-om, posjetio Saudijsku Arabiju 2017, dočekao ga je kralj Salman, koji se u zadnje vrijeme malo pojavljivao u javnosti. Vojna analiza Igora Tabaka: Zapad labavi sankcije, Ukrajinci tuku Himarsom, a Rusi pomalo očajnički traže dragovoljce. Jutarnji vijesti svijet. 15. jul, 2018.
Uz intenzivne borbe u Donbasu, te nastavak niza ukrajinskih napada na ruska logistička čvorišta širom pozadine crta bojišta, bilježi se i niz aktivnosti, kako na ukrajinskoj tako i na ruskoj strani, usmjerenih na jačanje vojnih kapaciteta i pripremu resursa za buduća vojna djelovanja. U isto vrijeme, početak 21 tjedna intenzivne faze ratovanja u Ukrajini obilježio je i niz manjih popuštanja Ruskoj Federaciji po pitanju provedbe već ranije uvedenih međunarodnih sankcijskih mjera. Kao prvo, promotrimo stanje na ukrajinskim bojištima danas, 15. srpnja, na ukupno 142 dan intenzivnog ratovanja u Ukrajini. Usprkos pojedinim borbenim naporima oko grada Harkiva, ondje ni ruske postrojbe nisu uspjele u osvajanju Dementivke, naselja oko 28 km sjeverno od grada, kao što ni Ukrajinci nisu uspjeli potisnuti rusko topništvo s područja oko 23 km sjeveroistočno od naselja Ruski Tiški, od kuda se navodno gađa Harkiv. Kako izgleda, slično je statična situacija i u borbenoj zoni kod Izjuma, oko 125 km jugoistočno od Harkiva. Oveća koncentracija ruskih snaga ondje zadnjih tjedana pokušava probiti prolaz na jugoistok prema ukrajinskom uporištu Slovjaneska. Pri tome im itekako odmažu dosadašnji ukrajinski napadi na pozadinu i logistički lanac kod željeznice u blizini Kupjanska pa sve do aktivnih crta bojišta, tako da su njihova nastojanja i dalje zaglavljena na ukrajinskoj obrambenoj liniji Bogorodične dolina Krasnopilja-Mazanivka-Ivanivka. Iako su Rusi izgleda od branitelja očistili mjesto Bogorodične na sjevernom rubu te linije, to im nije bilo dosta za ikakav daljnji pomak, jednako kao ni bočni napadi sa zapada na južni kraj spomenute obrambene linije gdje se Ivanivku krenulo napadati sa zapada, i smira nanovo osvojenog sela Kurulka kod Barvinkova. Malo je dinamičnija situacija niz ukrajinsku obrambenu liniju na istoku Donbasa, koja teče na prilazima mjesta Sivereska Fedorivka Soledar Bakmutorecka. Iako se proteklih dana iz ruskih izvora čulo da su agresori ondje ušli prvo u Soledar, pa onda i u Sivereska, izgleda da su to oboje bile ili lažne vijesti, ili pretjerivanja. Ipak, iz otvorenih izvora trenutno nije jasno kako izgleda ukrajinska obrambena linija istočno od Siverska, gdje je u rukama branitelja izgleda i dalje mjesto Serebrijanka na rijeci Siverski Donjec, a možda i oko 4 km istočno naselje Grigorivka, te manje vjerojatno još i oko 8 km istočno smještena Bilogorivka. Južnije od toga, Ukrajina i dalje drži selo Verhokamjanske, a bojišnica još oko 6 km južnije izgleda da pleše između sela Ivanodarivka te Spirne, da bi se kod sela Berestova poklopila s jugozapadnim smjerom prometnice 1302 u načelnom smjeru prema Bahmutu. Na tom putu je posljednjih dana zabilježen niz manjih ruskih napada, koji izgleda nisu uspjeli ozbiljnije pomaknuti liniju, osim što su se agresori primakli na oko 3 km istočno od Soledara. Prije nego se osvrnemo na stanje oko grada Bahmuta treba napomenuti da obje ove spomenute ukrajinske obrambene linije, jedna zapadno od Slovjanska i druga na istok od Siverska do Bahmuta, međusobno razmaknute oko 50 km, na svom sjeveru počivaju oslonjene na rijeku Siverski Donjec. Uz nju posljednjih dana agresor aktivno bombardira ukrajinska naselja, Tetjanivka, Prišibe, Sidorove, Majaki, Donjecke, Rajgorodok, Mikolajivka, Starodubivka, Kriva Luka, Dronivka i Serebrijanka, i potencijalne točke prijelaza, te ondje za sada izgleda bezuspješno traži lokaciju mogućeg forsiranja ili desanta. Putin iznenada smijenio jednog od najbližih suradnika. Indeks vijesti. 15. jul 2015. Ruski predsjednik Vladimir Putin smijenio je danas jednog od svojih najbližih suradnika. Putin je naredio promjenu na čelu ruske svemirske agencije Roskosmos, smijenivši dosadašnjeg šefa te agencije Dmitrija Rogozina. Umjesto njega na čelno mjesto Roskosmosa postavio je Jurija Borisova, bivšeg potpredsjednika vlade i zamjenika ministra obrane. Promjena je na stranicama Kremlja objavljeno malo prije nego što je Roskosmos objavio da je potpisao značajan ugovor s NASA-om u vezi s integriranim letovima i posadama na Međunarodnoj svemirskoj postaji, ISS, što je rijedak primjer suradnje između Rusije i Sjedinjenih Država u vrijeme napetosti sa Zapadom vezanih uz rusku invaziju u Ukrajini. Kreml nije komentirao promjene na čelu svemirske agencije. Rogozin se svojim zapaljivim izjavama uključio u sukob sa Zapadom nakon što je Roskosmos pogođen sankcijama zbog svoje uloge u ruskoj vojnoj industriji, kao posljedica ruske invazije. Prijetio je da će se povući iz ISS-a,
rekavši da je suradnja sa Zapadom nemoguća i hvalio se pa i prijetio ruskim nuklearnim naoružanjem. Rogozin je hvalio sposobnosti nove rakete Sarmat koja može nositi nuklearne glave i to u kontekstu napada na Zapad. Izjavio je, među ostali, da bi Rusija u nuklearnom ratu uništila NATO u pola sata, a balističkim raketama prijetio je i Crnoj Gori i Makedoniji, kada su zabranile prolaz Lavrovu kroz svoj zračni prostor. Roskosmos je, pod Rogozinovim vodstvom, prije malo više od dva tjedna, uputio jezivu prijetnju Zapadu tako što je objavio koordinate glavnih gradova članica NATO-a. U videu objavljenom na svom Telegram kanalu, Roskosmos je pohvalio napredak postignut u toj svemirskoj agenciji otkad je šef Rogozin, dakle od 2018, ta postignuća uključuju rekordnih 86 uspješnih lansiranja zaredom, izgradnju ruskog segmenta ISS-a te testove moćne interkontinentalne balističke rakete, naveo je Roskosmos. Porodila se lepa Marija. Dečačić nosi ime popularno i u Srbiji, foto. 24/7, sport tenis. 15. jul, 20:36. Bivša ruska teniserka i britanski biznismen sina nazvali Teodor sletele su rode na krov kuće jedne od najlepših teniserki svih vremena. Marija Šarapova donela je na svet dečaka, a vest o prinovi podelila je sa svetom objavom fotografije na društvenim mrežama. Najlepši, najizazovniji i najveći dar koji je naša mala porodica mogla da dobije, poručila je prelepa Maša. A post shared by Marija Šarapova, Marija Šarapova, Marija je u braku sa britanskim biznismenom Aleksandrom Gliskom, a sinu su dali ime koje je veoma uobičajeno i popularno i kod nas. Bebac se zove Teodor, a simbolično predstavlja spoj reči Teos, Bog, i Doran, dar, te zapravo znači dar od Boga. Gates donira golem novac, neće me više biti na listi najbogatijih na svijetu. Indeks vijesti. 15. jul, 10:17. Bill Gates, osnivač softverskog diva Microsoft i jedan od najbogatijih ljudi na svijetu, odlučio je donirati 20 milijardi dolara humanitarnoj zakladi koju je osnovao sa svojom bivšom suprugom Melindom. Zaklada Bill & Melinda Gates jedna je od najvećih humanitarnih zaklada na svijetu te planira povećati izdatke za oko 50 u odnosu na predepandemijsku razinu, kada je na humanitarne projekte trošila oko 6 milijardi godišnje. Sad planira trošiti oko 9 milijardi godišnje do 2026. godine. Primarni fokus zaklade su poboljšanje globalnog zdravlja, jednakost spolova i obrazovanje. Zakladu su Bill Gates i njegova tadašnja supruga Melinda osnovali prije 20 godina, te su joj obećali donirati najveći dio svog enormnog bogatstva. Neto vrijednost Billa Gatesa se procjenjuje na oko 114 milijardi dolara, te je trenutno četvrta najbogatija osoba na svijetu, prema Bloombergovom indeksu milijardera. Većina njegovog bogatstva je vezana za dionice Microsofta. No, Gates ne planira ostati dugo na popisu najbogatijih osoba na svijetu. Pomicat ću se prema dolje na tom popisu te prije ili kasnije skroz ispasti s njega. Imam obavezu vratiti svoje resurse društvu na način koji će imati najveći učinak na poboljšanje života. Nadam se da će i ostali koji imaju toliko bogatstvo napraviti slično, napisao je Gates na svom blogu. Spočitavaju mu incidente. Jones se osvrnuo na one koji ga ne smatraju najvećim ikad, teško im je gledati kako radim velike stvari. Jutarnji fikciteuvc. 15. jul, 20:39. Jako je teško odlučiti se za najvećeg borca u povijesti nekog sporta, a naročito MMA koji je relativno noviji sport i previše je različitih kriterija na temelju kojih se nekog borca može istaknuti kao najvećeg ikad. Jedan od onih koji će uvijek biti u konkurenciji za takav epitet svakako je John Jones. Radi se o borcu koji je postao UFC-ovim prvakom s nepune 24 godine i time je još uvijek najmlađi prvak u povijesti promocije. Nema previše smisla nabrajati Jonesove rekorde. Dovoljno je reći da je UFC-ov pojas osvajao u dva navrata, a ukupno je upisao čak 11 obrana titule.
Nominalno je i neporažen, jer jedini poraz došao je diskvalifikacijom zbog nedozvoljenih udaraca u borbi protiv Matta Hamilla kojeg je totalno izdominirao. Bonds samog sebe često naziva najvećim i ističe koliko je puta slavio u mečevima za titulu. Mora se priznati da je to itekako valjan argument, ali često se i Jonesova sportska postignuća umanjuju zbog problema izvan kaveza, ali i višestrukih doping skandala. Jedan od njegovih pratitelja osvrnuo se na tu temu tako što je uputio Jonesu zanimljivo pitanje. Misliš da su ljudi svjesni da si GOAT najveći ikad, ali ne žele da to budeš zbog svoje prošlosti, sasvim je poznato da mnogi MMA fanovi gaje takav stav, a Jones se kratkim odgovorom osvrnuo na tu temu. Teško je gledati kako tako velike stvari radi netko za koga smatrate da ste bolji od njega. Neka se suoče s tim, poručio je Jones svim svojim hejterima, kojima pripadaju i određene kolege borci koji znaju umanjivati njegove uspjehe zbog svih skandala izvan kaveza. It is hard to see someone that you think are better than do such great things. Siton det https, kroz kosa crtica, teco kosa crtica, crjepem 1.0, John Jones svakako je jedan od najvećih u povijesti, a odabir onog najvećeg ikad, zapravo je stvar ukusa. Jones će svoju ostavštinu nastaviti graditi kroz tešku kategoriju, ali teškaški debi čekamo već dulje od 2 godine. Stipe Miočić mogao bi mu pružiti dobrodošlicu u teškoj kategoriji, a bio bi to više nego dobar test Jonesovih sposobnosti kad je teška kategorija u pitanju. Uvijek izaziva polemike, fotka semafora u Zagrebu izazvala raspravu na fejsu. Index magazin. 15. jul 2034. Na Facebook stranici Prometne zgode i nezgode objavljena je fotografija jednog semafora iz Zagreba. Čuveni zagrebački semafor koji uvijek izaziva polemike, piše u fotografije. Naime, na semaforu su 2 strelice koje pokazuju smjer udesno. Međutim, jedna je crvena, a druga zelena. Čuveni zagrebački semafor koji uvijek izaziva polemike objava je ubrzo skupila mnoštvo komentara i izazvala raspravu. Zapravo je vrlo jednostavno. Ali onaj tko ne zna bi mogao poginuti ili nekoga ubiti, ako je uvjetno desno, propuštaš pješake i bicikliste, ako je redovno desno, njima je crveno, vjerojatno ideš normalno. Mislim da nije neka znanost, nema tu polemike. Imaš semafor i dopunsku strelicu koja znači da smiješ ići tek kad više nikoga nema, to jest kad nikome ne smetaš. Ili zadnja rupa si nasvirali za prolaz, neki su od komentara. Teška glupost, ovakve znakove bi trebalo izbjegavati postavljati, i što napraviti kad dođem na ovaj semafor, pisali su drugi. Zašto se Britanci na 30 stupnjeva kuhaju kao da je 50? Index vijesti. 15. jul 10.14. Zapad Europe pogodio je snažni toplinski val Ujedinjeno Kraljevstvo, Portugal, Španjolska i Francuska suočeni su s rekordno visokim temperaturama ovog tjedna. U ponedjeljak je Meteorološki ured Ujedinjenog Kraljevstva, Met Office, izdao rijetko upozorenje na ekstremnu vrućinu za nedjelju, 17. srpnja, jer se očekuje da će temperature porasti kasnije ovog tjedna u većem dijelu Engleske i Wales. Mnogi se građani žale da se temperature u Velikoj Britaniji teže podnose nego u drugim zemljama, a Meteorološki ured objasnio je zašto je to tako. Naime, radi se o kombinaciji brojnih faktora. Razina vlage može biti viša u Ujedinjenom Kraljevstvu nego u kontinentalnoj Europi. Ako je vlažnost visoka, ljudskom tijelu je teže održavati hladnoću jer vaš znoj ne isparava, rekli su iz Meta. Navodi se kako se situacija pogoršava s obzirom na to da se tijekom noći temperature ne spuštaju ispod 20 stupnjeva, što znači da tijelo nema predaha od vrućine i samim tim nema vremena za oporavak. Zgrade u Ujedinjenom Kraljevstvu također su dizajnirane za zadržavanje topline, u usporedbi s toplijim zemljama. Također, klima uređaji nisu česti, navodi se. Međutim, iz Meta kažu kako razlozi mogu biti i psihološki. Kada smo na odmoru u toplijim krajevima, u inozemstvu, očekujemo vrućinu i zato budemo spremniji, kažu. Ove navode također je potvrdio liječnik i predavač sa sveučilišta Sunderland dr. Karan Rađan.
30 stupnjeva u Britaniji doima se kao 50 bilo gdje drugdje i imaš osjećaj kao da se topiš, rekao je. Temperaturni rekord u Velikoj Britaniji iznosi 38,7 Celzijevih stupnjeva, što bi moglo biti premašeno već ovog vikenda, prema meteorološkom uredu. Neki modeli pokazuju maksimalne temperature veće od 40 Celzijevih stupnjeva u dijelovima Ujedinjenog Kraljevstva tijekom nadolazećeg vikenda i dalje, rekla je Rebecca Shervin iz meteorološkog ureda. Vjerojatno će doći do štetnih zdravstvenih učinaka za cijelu populaciju, ne samo za one koji su najosjetljiviji na ekstremne vrućine, što može dovesti do potencijalne ozbiljne bolesti ili opasnosti po život, objavio je meteorološki ured. Vjerojatno je da će znatno više ljudi posjetiti obalna područja, jezera i rijeke, što dovodi do povećanog rizika od incidenata na vodi, dodali su. Velika Britanija također bi mogla doživjeti zatvaranje cesta zbog topljenja površina, kao i kašnjenja u željezničkom i zračnom prometu zbog ekstremne vrućine. Partizan izjednačio iz poklon penala. VAR kaznio neverovatnu glupost Mlađovića. Video 24/7 Sport Fudbal. 15. jul 20:35. Crnobeli se ekspresno vratili u meč, Partizan se ekspresno vratio u meč u Nišu. Pošto su primili kiks gol na samom otvaranju meča posle samo 2 minuta igre, Crnobele je malo pogledala i sreća. Strelac vodećeg gola za Radnički Bojan Mlađović napravio je neverovatnu glupost u 11 minutu. Lopta je išla van kaznenog prostora, Vujačić je trčao za njom paralelno sa gol out linijom, leđima okrenut golu, a onda ga je fudbaler Nišlija nagazio i bez ikakvog razloga odgurnuo na liniji kaznenog prostora. Glavni arbitar je prvo dosudio faul, a potom je na asistenciju iz VAR sobe promenio odluku i pokazao na belu tačku, odakle je neto rutinski zatresao mrežu za 1-1.